Molimo te da ti osvetli, Gospode, ovu propovijed, ovo učenje, Gospodine Isuse Hriste. Molim te da nam pokažeš kako da umremo u tebi, kako da umremo s tobom, Hriste, Gospodine Isuse Hriste. Tvoje moćno ime Gospodina Isusa Hrista. Amen. Amen. Idemo na treći dio. Znači, podijeljeno je nekoliko dijelova ovo učenje. Oni koji nemaju, jednog dana ćete dobiti. Možda je sad dobro da slušate. Treći dio se zove usmjerenost. A današnja lekcija je 12. Umiranje s Kristom. Da je pastor Kej mogla ili već koji bira, nije moga bolju lekciju zabrat za mene da je učim. Jer kako meni, tako i svima vama, postoje uvijek neke stvari koje u nama nisu umrle. Onaj koji to kaže da je sve kako treba, neka digne ruku. Nema nikoga tako. Pa idemo na početak lekcije. Svakog dana sve više cijeni pismo koje je punina božanskih nadahnutih poruka i istina. Znači, u 1. Timoteju kaže da je šta? Sve pismo od Boga nadahnuto, korisno za pouku, karanje i poučavanje. Znači, ja sam jedan put bio u situaciji gdje sam se s jednom osobom, nisam se ja htio prepirati, nego se ta osoba htjela prepirati, jer joj je čak neko iz neke druge vjere nabacio da Biblija nije Bogu nadahnuta, da su to pisali ljudi, da su ljudi grešni, šta je sve istina, ljudi su grešni, to jesu pisali ljudi. Ali uzmimo jedan primjer, na primjer da ja sad imam tajnicu i diktiram tajnici, šta će ona napisati? Piši danas toga i toga dana, obavještavam sve firme da ćemo podignuti cijene 10%. Ona to sve napiše i kad ona to sve napiše, ja samo potpišem. Ko je napisao taj proglas ili pismo? Ja ili tajnica? U biti je napisala tajnica, ali ja sam potpisao, oni uopće ne znaju. Većina njih, 90% uopće ne zna, osim ako ne napravi ono copy paste, znate, kad se potpišeš pa se točno vidi da nije pravi potpis. Niko neće ni znat, tako je i sa Biblijom. Mi kao kršćani moramo vjerovati, tako Biblija kaže, sve pismo, znači ne neko pismo, neka pisma. Svi mi možemo, imamo pravo pitati neka pitanja, pa kako to, zašto, kako nadahnuto, ima neki grešaka, potkrale su se greške. Ako čitate, vidit ćete da je 99% tekstova hebrejskoga, 99% prevedeno, nešto malo tu grčkog, ali je smisao ostao isti, bitno je da smisao toga ostane isti. Imate puno prijevoda, ali od tih 10 prijevoda ćete razumjeti. Sad, je li tu slučajno nedostaje neki zarez, točka, što je jako bitno nekad, je li jedan taj zarez može skroz krivu misao prenijeti. Ali bitno je da razumijete da sve što je Bog nama ostaje u tome u pismu, znači u starom i novom zavjetu, da je sve točno. Nažalost, neki ljudi nisu krenuli kako treba, a Biblija kaže da je to nama na opomenu. I u biti, Pavao ide malo dalje i kaže da je to nama koji živimo u posljednjim danima kao primjer da se to nama ne desi. Amen. Možemo li, samo da ja zapišem kad sam počeo, da ne priskočio, a žurit neću. 7.55. Ponekad razmišljam koliko bi se kršćanski svijet razlikovao da su neki dijelovi pisma ostali skriveni i nepoznati. A posebice mislim na otkrivenje. Ono kako ja razumijem je da nije bilo otkrivenja, možda ne bi imali kompletnu sliku, iako Gospodin u svojoj savršenosti to uvijek objavljuje kako treba, ali on započinje, ima znači postanak, ovi svijet. I onda u otkrivenju govori novi svijet, novo nebo i nova zemlja, on je to sve nekako posložio. Jel, u književnosti, na primjer, otac moj zna, ja to koliko se sjećam iz škole, ima uvod, rasplet, zaplet, vrhunac, sažetak, kraj, jel? Tako nekako. Dobro, tako nekako, bilo je to davno, ima 30 godina skoro. Ja sam bio u školi ima 5 godina, šali se. Uglavnom, Gospodin to nekako posloži da mi to razumijemo. Možemo li zamisliti koliko bi crkva bila drugčija da imamo samo evanđelja,
djela i poslanice. Imali bi jedan dio slike, a ne bi imali cijelu sliku, kao kad slažemo one puzzle slagalice, dok cijela slagalica ta nije gotovo, mi možemo vidjeti sa strane tu sliku, ali dok nije gotova, nemaš cijelu viziju te slike. Smatram da bi se naša usmjerenost i pristup k životu toliko razlikovali da bi nas ljudi teško prepoznali. Novoobraćeni vjernik prvo mora biti usmjeren u životu novog stvorenja u Kristu. Tek tada može biti podučen istinama iz otkrivenja koje bi ga zbunile. Znači, ja kad čuvam djecu, dijete od 3 mjeseca kad plaće, ja mu donesem batak, jel tako? Naravno da ne. Djetetu malome treba napraviti neko čokolino, medolino, tek od nekih 6, 7, 8 mjeseci mu možeš dati tu piletinu i batak, ali batak treba od kosti i možda čak treba i malo usitniti. Jeli, čak su neke mame znale malo usta pa prožvakati da se to nekima gadi, ali to tako je. E, znači, uzeti ću slobodu pa da kažem kad neko dođe novi, onda nemoj to odmah napast. Nisam ja rekao da to iko radi, nica ja sad niti ikoga prozivan, ali da mu se sad odmah nešto iz otkrivenja, neke stvari osobno, ja sam prošao teološku školu i sva ta učenja, ali jednostavno ne razumijem, danas ne razumijem kako točno u otkrivenju koji je, ne znam, eto, jednostavno ne znam točno jer se ne mogu sjetiti, radije ne bi učio ni govorio o tome nego da nešto krivo kaže. Tako da se toga trebamo paziti, znači novim bebama da se ne servira nešto što ne da se ne mogu nositi, nego samo će ih pokopati, samo će baciti, ne znam, dole. I osjećat će se krivo, reće kako mi to ne znamo, pa šta, pa aha, vidi kako sam, trebao sam učiti ili bilo šta drugo. Preopširna poduka o proročkom djelovanju tijekom ranog duhovnog razvitka neće nam pomoći uvidjeti kako se sve uklapa u sveobuhvatni Božji naum za naš život. Umjesto da novoobraćene i nezrele kršćane podučimo kako se danas i ovdje nositi, znači s onim što se oni mogu nositi, sa stvarnim svijetom, prerano ih guramo, znači jednostavno uguramo ono što narod kaže neobrano grožđe. Ne znaju što ih je snašlo. Prerano ih guramo u nauku o budućnosti uslijed čega gube dodir sa stvarnošću. Pa onda neki završe u nekim knjigama i tezama i svakakvim stvarima, pa idu na internet, pa vidit ćemo dalje da sad ne ide sam ispred sebe za kako neki šta objašnjavaju. Godinama sam promatrao brojne kršćane koji su svim silama nastojali dokazati da će baš njihov naraštaj dočekati dolazak Krista po crkvu. Premda je sve ovo istina, ne smijemo zaboraviti kako nitko ne može zasigurno spoznati Gospodnji dolazak. Jedan put se sjeća da su pastori rekli da je jedan čovjek tvrdio da će Isus doći 1988. I baš sam namjerno išao da vidim po internetu da vidim o komu se slučajno radilo. I onda sam slučajno letio na jednoga, zvao se Edgar Weissenant. On je napisao knjigu 88 razloga zašto Isus dolazi 1988. I 300.000 kopija je napravio i pastorima po cijeloj Americi šire podilija, a kasnije su vjerojatno pastori promovirali te knjige, uspio prodati 4,5 miliona kopija te knjige. I onda je rekao, pazite izjavu, samo ako je Biblija u krivu, onda sam ja pogrešan. Znači, ako je Biblija u krivu, ja sam pogrešan. I naravno, mislim da je čovjek bio datum koji je rekao. Nisam sad zapamtio, nebitno sad 21.3. je li bil, i prije nekoliko godina je treba doći 21.12.2012. jer tada od maja kalendar, od onih maja u Peru, završava, je li, pa su se neki pripremali, neki su išli u planine. To. Uglavnom, taj dan nije došao i te godine, onda je pomaka za jednu godinu. Je li, možda postoji neka devijacija, možda postoji neko odstupanje, možda je proračun, jer mi imamo 31 dan i 30, židovski kalendar ima sve 30, možda je došlo greške, pa je pomaka do 89. pa je pomaka do 1993.
Pa skroz do 1997. Zamislite koliko je taj čovjek bio uporan u svojim nekim mjeri, možda da ga neko ne istuče, da ga ne ukrive kao... U startu si heretik ako govoriš o danu času, jer Isus kaže da o danu času nitko ne zna nego moj nebeski otac. Znači bilo kakvo siguran datum, ja mogu reći sigurno za 100, 200, 500 godina ili šta ja znam, ali sad točan datum, to niko ne zna. Tko god prijevarno tvrdi da zna čas i dan njegovog dolaska, potvrđuje da nije dostatno upoznat s biblijskom istinom ni s jasnim, ali suprotnim riječima našeg gospodina Isusa Krista, kako sam i rekao sad, Matej 24:36. A onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli nebeski, ni sin, nego ko? Samo otac. Znači, dopustimo li da nam se nametne stav posljednjih vremena, znači, u tu im oglavu da dolazi za 15-20 dana ili za godinu dana, šta ćemo raditi crkve, možemo se onda i nekako stisnuti u nekoj maloj crkvici, hoćemo se ženiti, nećemo se ženiti, nećemo imati djecu, šta će nam djeca, ne znam, sami sebi predstavite kako ljudi mogu ići u krajnosti. Nećemo se ženiti, rađati djecu i slati ih u školu. Dakle, nećemo biti u stanju radovati se i uživati u svemu onom što nam Bog pripremio za ovaj zemaljski život. I onda kaže 2. Petrova 1.3, doista pospoznaje njega koji nas pozva slavom svojom i krepošću, božanska nas je snaga obdarila svime za život i pobožnost. Znači sve što ovaj život daje normalno u njegovim zapovjedima, da uzmemo, da živimo, kao da neće doći za 1000 godina, živimo kao da će doći sutra. Uvijek idem ispred sebe. Moje životno pravilo glasi: živi kao da će Krist danas doći, ali istovremeno planiraj kao da neće doći za tvoga života. One priče što smo čuli od 10 djevica, 5 mudri i 5 ludih djevica. Znači da smo uvijek spremni kad on dođe, u vojsci te treniraju, ti nikada ne znaš kada će biti ona jedna probna vježba, to Frane malo zna na vatrogascima. Ideš na puste vježbe, vježbe ove, vježbe one, vježbe penjana, vježbe gaštenja. Može se dogoditi da cijelu godinu ne bude ni jedan požar, ali ti moraš biti spreman. Onaj dan kad ti kažu požar je u vrbi, Frane zna šta mu je radit. Kad si ga oprema, provjeri crijeva, provjeri vodu, tako i mi u kršćanskom životu trebamo provjeriti nam kaciga, jer nam štit vjere, jer nam mač, jer su nam noge opremljene, idemo nazad u nebo, ne nazad, nazad. Ovo će životno pravilo natjerati neke ljude da zajauču, budući da uporno tvrde kako svatko treba bezuvjetno vjerovati da će Isus doći danas ili najkasnije sutra. Da i dođe ne bi bilo loše. Riješilo bi nas puno muka. Mene prvo. Tko god tako ne vjeruje, postaje religiozni sumnjivac. Sumnjičavac se piše. Međutim, tko je poučen temeljnim biblijskim istinama, treba znati da se radi o pogrešnom načinu kršćanskog pojmana koji nas odvodi u rub provalije. Vrijeme je da se spustimo na zemlju i počnemo stvarno živjeti unatoč činjenici da ne želimo i nećemo prilagoditi, da se ne želimo i nećemo prilagoditi duhu ovog svijeta. Bog nas je stavio na zemlju da živimo i ljubimo, uzdižemo obitelj, neko ima jedno dijete, neko dva, neko tri, neko pet. Nebitno, naše je da živimo dalje, ono koliko su muži žena odlučili, imat će. Hoće li on doći za 2 godine, za 5? Za 30 godina skroz nebitno. Isus je rekao, gospodin je rekao na početku, plodite se, množite i napunite zemlju. Zabavljamo se i uživamo u silnim blagoslovima koje je on smjestio na naš planet. Znači, pod naslov, utvrdite svoj položaj u životu. Usmjerivanje se ne bavi samo određenjem smjera, mada je smjer kretanja važno iz biljsko područje u koje se trebamo pravilno smjestiti. Riječ orijentacija znači položaj prema nekoj točki u prostoru, usmjerenost, smjer prema željenom cilju. Riječ orijent
ima korijen u latinskoj riječi koja označava istok. Što želim reći? Najvažniji crkveni oltari uvijek se smještaju na istočnu stranu da se u skladu s očekivanjem s istoka spreme dočeka Gospodin. Nama je slučajno na istoku, ali nebitno je li na istoku, na zapadu, sjeveru ili jugu. Židovi su se u svojim molitvama uvijek okretali prema Jeruzalemskom hramu, što je bio važan izričaj zazivanja izraelskog Boga. Čak su njihovi grobovi prema istoku okrenuti. Jeli? U našem se slučaju orijentacija odnosi na zemljopisni položaj, ali ovo je jako važno i ovo zapamtite, ali stav srca. Znači, di ti je srce, tu će biti tvoje blago. A naše blago je s Gospodinom. Možda postoji i stvaran povod ovom vjerovanju, gradnji i usmjerenosti. Znači, Matej 24:27. Jer kao što munja izlazi od istoka i bljesne do zapada, tako će biti s dolaskom Sina Čovječjega. S druge strane, Bog nas je upozorio da se previše ne uplićemo u prostorna i vremenska određenja koja nam neće pomoći u pripravi za njegov skori dolazak. Znači, kad kaže da se previše ne uplićemo u prostorna, znači, di će on doći? Hoće li doći u Jeruzalem? Hoće li doći na Sionsku goru? Hoće li doći na Maslinsku goru? Hoće li doći u novi hram? To je potpuno, potpuno nebitno. Bitno je da će on jednog dana doći i da mi budemo spremni. Usredotočimo li se previše na pojedinosti, poput mjesta i vremena, možda ga nećemo prepoznat kad dođe. Budemo li ga čekali na Marijanu, možda ga sigurno nećemo dočekati. Zasigurno, ne želimo biti poput ljudi koji ga nisu prepoznali kad je prvi put došao. Kad je Isus šetao sa dvojicom učenika na putu za Emanus, onda on njima kaže, možete zapisati ako želite, Luka 24:13. O bezumnici iz srca spora da vjerujete što god su proroci navijestili, nije li trebalo da Krist pretrpi i uđe u slavu? U židovskim pismima, židovima je bilo tako otkriveno od početka do kraja, njegov dolazak, njegova patnja, njegova smrt, međutim šta je bilo kad je došao među njih, nisu ga prepoznali, razapeli su ga. U stvari, prenaglašena i kriva usmjerenost učinit će da budemo ranjivi na svaki oblik prevare. Znači, Matej 24:23-26. Ako vam tada tko rekne, gle evo Krista, ili enoga, ne povjerujte. Čuja da se danas pojaviti u 3 sata, na primjer, ili tu i tu. Ustaće doista lažni Kristi, mali slovom Kristi, i lažni proroci, i iznijeti znamenja velika i čudesa da, naravno, one koji su lako vjerni, njih će zavesti sa čudesima, znamenjima. A ja se sjećam da je prorok jako uvijek govorio antikrist. Ta riječ znači kao Krist, on će se oponašati kao Krist. Znamenja velika čudesa da bude li moguće zavede i izabrane. Znači čak nas može zavesti ako nismo dobro usmjereni. A to znači da moramo čitati njegovu riječ, slušati pastore i da nas oni usmjeravaju i ako nas opominju, ne idite na ita mjesta, ne idite na ta ita učenja, jer ta učenja nisu odobrena, ne idite na neke stranice, po internetu, svašta toga ima. I ako čak dođe do nekih stranica, onda pitajte nekoga u crkvi, naravno pastora, pitajte je li ovo istina, je li ovo, je li se ovo poklapa s riječi Božjom. Eto, prorekao sam vam, reknu li vam dakle, evo pustinje, nema vode, ne izlazite, evo ga u ložnicama, ne vjerujte. Znači, to je bio Matej 24:23. Usmjerenost nas održava u stvarnosti, znači da ostanemo budni. Kad se pacijent dovede na hitan bolnički prijem, zbog sumnje u neki oblik ludila, ovo znači da se radi o psihijatriji. Nad njim se obavlja test koji određuje njegovu usmjerenost. Postavljaju mu se pitanja, a odgovori trebaju pokazati koliko opaža stvarnost. Ja nisam bio na psihijatriji iz ovih razloga, sam bio zbog jednog drugog testiranja koje sad tražio zbog
nečega drugoga. I onda ti postave, onda ti postave testove. I točno imaju neka pitanja na početku, imaju neka pitanja na kraju. Na primjer, jedno pitanje je, ja volim ubijati životinje, da ne. I na kraju piše, ja kad vidim životinju na cesti, smilujem se i pokupim. I onda oni po tome znaju gdje, ako je odgovor suprotan prvome i drugome, naprimjer ima faktor laži, faktor ljutnje, faktor, još neki faktori, naprimjer agresiva, može biti u nekim djelatnostima, naprimjer u vojnika, u policiji, to bi jedino objašnjava. Može biti malo povišeno, ne smije biti van granica, povišeno može biti, ali van granica ne smije, jer da on to nema malo, u nekoj dozi onda ne mogu nikad ići u akciju, ne mogu nikad, ne daj Bože ubi, ne bi mogu nositi oružje, ne bi mogu puno stvari. Znači, povišeno malo može biti. Zašto vam to govorim? Oni to sve vide i gledaju je li to u nekim granicama, je li van granica, u granica bile čak nekad ispod granice. Može li reći kako se zove, a ovo se radi znači, u nekim slučajima vjerovatno ozljeda, kako se zoveš, gdje se nalaziš, pa ga malo udare čekićem po koljenu, pa ga malo uštipnu da vide je li osjećena kralježnica, pa ga stiskaju ovdje, je li kad se radi na nekim ozljedama grudnoga koša, bubrega, znate sami, neki od vas su to iskusili, neka to bude bolno. Stiskao vas sa svih strana. Ako nije zbunjen i točno odgovara temeljna pitanja, onda liječnik bilježi da je pacijent svjestan stvarnosti. Sad ovo je bilo tjelesno. Duhovno govoreći, svaki kršćanin mora biti spreman i sigurno odgovoriti tko je u Kristu. Gdje je u ovom svijetu, te što čini u vremenu u kojem živi. Znači, nitko od vas neće očekivati da vi u početku znate sve, da znate sve stihove, da piše, di to piše, kako piše, kad će doći, šta će doći, koliko je bilo apostola, kako se zovu apostoli, točno po imenu dan. Danas ja ne znam sve, možda ću ih 6, 7, 8 nabrojiti, ali 12, svi ne znam. Pokud to zaista znam po redu. Ne znam, 7 crkava, je tako, u otkrivenju, da ih sve nabrojimo, možda ćemo ih i uspjeti nabrojiti, ali niko to od vas ne očekuje kad ste novi kršćani. Međutim, s vremenom, kroz 1, 2, 3 godine, morate imati neki odgovor, morate nešto znati. U 1. Petrovi 3.15 kaže i novima, i stojite u srcu Krista gospodina, uvijek budite spremni za razlog nade. Znači, kad te neko pite zašto si ti kršćani, zašto ideš, zašto vjeruješ Bogu, znači, ja se sjećam, mi smo u školi učili odakle dolazimo, tko smo i zašto idemo. Tako su bila ta neka pitanja koja nisu bila toliko vjerska, nego na etici smo to učili. Znači, mi moramo biti svjesni toga. Usmjerenost ili orijentacija prema stvarnosti može biti rašaljena na 3 sastavna dijela. Fokus predstavlja žarišnu točku, odredište ili cilj. Perspektiva predstavlja gledište ili stajalište s kojega se promatra žarišna točka. Stav predstavlja ukupnost osjećaja prema vlastitom mjestu i životnom usmjerenju. Znači, mora imati fokus, neku perspektivu u životu i neki stav prema životu, prema bilo čemu da te ljudi pitaju. Fokus nam daje točno određen cilj koji želimo doseći, ali jasno viđenje puta koji će nas dovesti k cilju. Perspektiva će nam pomoći da ne izgubimo dodir s čimbenicima koji uravnotežuju cjelokupan život. Stoga ćemo moći usporediti i odmjeriti različite vrijednosti, pa uvidjeti svrsishodne prednosti. Stav će odrediti kako ćemo se osjećati i djelovati na putu prema cilju. Hoćemo li tijekom kretanja prema cilju imati negativan ili pozitivan stav? Moj djeda je jedan put ili dva puta išao pješke sa sela do ovdje. Jednog dana ja to planiram, ali ako ja već neki 35 km, slučajno ako se desi, ali ako ja već postavim u svome srcu da neću nikad, onda neću nikad doći. Ali ako vjeruješ da ćeš doći, onda ćeš doći. Na 3-4 dana. A 35 km, to dobro, je. Dobro, 51 dana.
5, 6, 7, 8 sati, ne bih to. No, mi smo na obhodnji išli 26-7 km, ja mislim. Ovdje sam sastao. Aha, Pavao je sva tri sastavna dijela orijentacije ili usmjerenosti sažeo u jednoj izvrsnoj izjavi. Da upoznam njega i snagu uskrsnuća njegova i zajedništvo u patnjama njegovim, ne bih li kako suobličen smrti njegovoj prispio k uskrsnuću od mrtvih, ne kao da sam već postigao ili dopro do savršenstva, nego hitim ne bih li kako dohvatio jer sam i zahvaćen od Krista. Braćo, ja nipošto ne smatram da sam već dohvatio, da je došao do cilja. Jedno samo znam, što je za mnom zaboravljam, znači ono sve što je bilo, sve što je bilo u prošlom životu, kad se jedno krstite, dođete Kristu, to prestaje, toga nema. Samo onaj grije gospodin Isus Krist zaboravlja. Za onim što je preda mnom, prežem k cilju hitim, k nagradi višeg, višnjeg poziva Božjeg u Kristu Isusu. Filipljani 3:10-14. Pavlova žarišna točka bila je usmjerena prema jednom i najvažnijem cilju, biti kao Isus Krist. Perspektivu je usporedio i stavio u okvir prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Promotrio je svoje slabosti, znajući da može računati na moć koju prima kroz Kristovo uskrsnuće. Znači, neke slabosti tijela, neke slabosti će ostati u nama. Ali on je znao da se on s tim mora nositi, zato njemu gospodin rekao, dovoljna ti je moja milost. Imao je pozitivan stav jer je bio pun vjere, znači moramo svi vjerovati. Sve ove nevolje svijeta, sve ove korone i bolesti nas ne bi smjele, nas neće spriječiti da dođemo do onog cilja, a to je da spoznamo gospodina Isusa Krista i da se s njim sastanemo jednog dana. Možemo reći da je Pavlova duhovna usmjerenost bila sasvim realna i stvarna, znači nije imao neka kriva očekivanja. Pod naslov Razapet s Isusom Kristom. Kako istovremeno možemo biti mrtvi i živi. Znači ovdje možda nekima nije jasno, niko, od nikoga ne traži da vi sam umrete, pa tek ste počeli živjeti. Tek ste došli Kristu i malo pomalo. Međutim, jednostavno neke stvari s vremenom, znači nikoga ne traži da se tih stvari ostavite preko noći. Ali Biblija je u suprotnosti s ovim svijetom, znači ne možemo živjeti stari život i novi život. Moramo se ostaviti neki stari navika, stari grijeha, bilo čega staroga, da bi mogli živjeti s Kristom. Odgovor se krije u činjenici da ne postoji samo jedna smrt. Smrt predstavlja odjeljivanje i razdvajanje od prijašnjeg i prelazak u novo postojanje. Svaki vjernik je odvojen od uobičajene prevlasti pale i grešne naravi, kako bi koračao u novini života pod nadzorom Svetog Duha. I sad idu ovi podnaslovi ili natuknice. Poistovjetili smo se s Isusovom smrću na križu. Evanđelje nije samo pitanje stvarno povijesnog događaja, ako znamo da su nam se otvorila vrata sudjelovanja u svemu što je Krist učinio i čini. Vjera će nam omogućiti da se poistovjetimo s njegovom zastupničkom smrtu, pokopom, smrću i pokopom, kako bismo bili dionici njegove sile uskrsnuća. Životna iskustva nam pomažu da više ne gledamo na sebe kao središte svemira, ja sam centar svijeta. Sve više ćemo se usmjeravati prema Kristu koji je novo odredište i žarišno središte našeg života. Znači, mi sve više i više moramo umirati. Ima par mjeseci, mi smo na selu sadili krumpire. Ima mjesec dana smo vadili krumpire. I sad, kad sam izvadio neke krumpire, još je ostala ona cima. Mi je zovemo cima. I dole na dnu je čak ostao jedan dio tog krumpira, ali on je već bio cijeli... nije bio usah, nego je taj novi krumpir. Sve izvuka iz njega, sve vitamine, minerale. Zašto vam to sve govori? Tako bi trebalo biti s našim životom. Mi moramo malo pomalo umirati, a iz
iz te cime, iz tog stabla mora se Krist rađati jedno novo stablo. Nama dok ne, mi dok ne umremo, mi ne možemo na novi život nikako. Neke stvari iz staroga života, no ja vam to ne bi sad volio govoriti, jer doći za to vrijeme da će vam neko objašnjavati. Sve više ćemo se usmjeravati prema Kristu koji je novo odredište i žarišno središte naše svijeta. Živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sada živim u tijelu, u vjeri živim za Sina Božjega koji me ljubio i predao samoga sebe za mene. Galaćani 2.20. Povezali smo se s Isusom Kristom na temelju prisnog i bliskog sjedinjenja koje se sve više razvija i uvećava. Sjedinjenje s Kristom je više od obične poredbe ako znamo da se radi o stvarnom istinskom životnom iskustvu. Doista, združeni tvorimo jedan duh kao što muž i žena bračnim savezom postanu jedno tijelo. Znači nisu više dva, oni postaju jedno tijelo. Jedan vid starozavjetnog shvaćanja zavjeta obuhvaća obostrano povezivanje krvlju i dijeljenje zajedničkog života. Pavao je spomenuo djelomične sličnosti iz trgovine, poljodjelstva i vojne službe. Znači on je dosta tih stvari uspoređivao iz stvarnog života da bi ljudima nekako to dočarao, da im ne priča neke bajke što ne razumiju, matična ploča, software, hardware i gigabajti, terabajti, nije sigurno u takvih stvarima, nego ono što je obični čovjek onoga vremena razumio, pasti ili izađe sijaš, da sije sjeme, druge stvari, drvo, stablo, stara i nova masla, novo vino, staro vino, novi mjehovi, stari mjehovi, sve ono što su oni razumjeli ono vrijeme, a Pavao dosta koristi ove vojne izraze, kasnije u svojim poslanicama. Time je htio ukazati i razjasniti stvarnost odsjecanja starog života i pridruživanja novom životu, koji je osnažen silom Svetog Duha. Atko prione uz Gospodina, jedan je duh. 1. Korinčani 6.17. Pod naslov Sjedinjeni s Kristom. Smješteni smo u Krista da rastemo poput mladice na trsu. Naime, ne govorimo o dva sjemena koja rastu u neposrednoj blizini. Ivan 15.1 do 17, to je sad dosta dugo, govori se o trcu i mladicama. Pricjepljenje ili kalemljenje predstavlja jedini način kojim se može postići sjedinjenost u voćarstvu ili vinogradarstvu. Ovdje se ja nešto djelomično razumijem, ne znam, možda dosta vas razumije, neki ne, moj otac to sigurno zna. Gori po našem selu imaju, kako se zove? Rašeljke. I na rašeljku se može pricijepit ili nakalemit trišnja, višnja, višula. Može se pricijepit, može se stavit. Znači zasjeće se, rašeljka se zove, to je ona jedna biljka koja ima jedne crne bobice, kad ih skašiš dosta teško se ispere. Inače, nemojte nikad raditi ražnjiće na rašeljki, jer je jako... to sam jedan put pokušao pa je cijelo meso bilo gorko. Uglavnom, zašto vam ovo sve govori, znači ta rašeljka, zašto se uopće na tu rašeljku? Prva stvar što se trišnja i višnja i višula može jer je ista vrsta. Druga stvar, ta biljka dosta bolje podnosi sušu, otporija je na bolesti i neke druge stvari. Ne znam sad, uglavnom ima dosta tih stvari i ta nova jednostavno nakon godinu dvije dana vidite doli stari dio rašeljke je ostao, ali novi dio trešnje ili višnje nastavlja rast, a biljka postaje otpornija. Pavao je govorio o našem pricepljenju u Krista. Pricepljenje, znači ovo što sam sad govorio, ili navrtanje, znači da se spaja jedna biljka s drugom dijelom, s dijelom druge biljke da nastave zajednički rast. Znači da raste odvojeno od nje, ali vuče od te stare biljke jačinu, otpornost i druge stvari. Podloga je biljka na koju se cijepi, a ona kojom se cijepi je plemka. Ovo su sad neki izrazi poljoprivredni.
Time se prvenstveno postiže vjerno prenošenje svojstava plemke nakon što se biljke spoje i čvrsto povežu. Kao posljedica sjedinjenosti, plemka prenosi dobre osobine, znači ove osobine koje sam spomenuo, otpornost na sušu, otpornost na insekte i druge stvari, te zajedno rastu kao jedna biljka. Na jednak način možemo govoriti o dobrim učincima duhovnog pricepljenja u Krista ili na Krista. Znači šta će Gospodin napraviti sad kad se mi pricijepimo na njega? Gospodin će iscijeliti povrede. Gospodin će svojim ranama iscijeliti naše povrede. On je u biti svojim ranama iscijelio naše povrede. I onda kaže stih Izaija 53:5. Za naše grijehe probodoše njega, opačine naše njega satriješe, na njega pade kazna radi našeg mira, njegove nas rane iscijeliše. Znači bilo kakva povreda kad je bila, niko nije prošao djetinjstvo da nije imao neke povrede od oca, od majke, od susjeda, od učenika u razredu, od učenica, od ne znam koga, svaki ima neke povrede. Neke su pod navodnike pliče, neke dublje, meni ne morate govoriti, ali jednog dana kroz učenje možete to podijeliti s pastorom ako vas to toliko baš boli, a pogotovo u Kristu njemu možete doći i sve reći. Što je između vas dvoje to ste i nikome se ne govori. Izbjeći ćemo određene bolesti. Podloga preko plemke, koja je ovo riječ plemka, prima snagu da nadvlada ranjivost na određene bolesti. Slično tome, pronaći ćemo snagu da nadvladamo grijeh, jer smo sjedinjeni s onim koji nikad nije zgriješio. Znači on je bio u sebi kušan, a nikad nije zgriješio. I onda stih 1. Ivan 5.18. Znamo, tko je god rođen od Boga, ne griješi, nego rođen je od Boga, čuva ga i zli ga se ne dotiče. Poboljšat će se prilagodba na različita tla ili klimatske uvjete. Znači što se tiče biljke, ta biljka će biti otpornija ljeti na sušu, zimi na mraz, na druge uvjete, možda čak i tuča. Biljka se mora prilagoditi okolišu u uvjetima da preživi. Nov život u Kristu mora biti prilagodljiv da uspijemo napredovati usprkos različitim životnim okolnostima. Znači da ne budemo prodrmali, prva nevolja, odmah padamo na pod. Osposobljeni smo iskazati i očitovati njegov život u bilo kojoj zemlji ili narodu. Znači, ako te od, ne znam, 20 ili 25 godina pošalje da ideš u Rusiju, moraš biti spreman. Naravno, da ćete prvo opremiti za to. Ako te pošalje za u Tursku, u Ameriku, bilo di, nema veze koja je zemlja ili klimatski uvjeti. Ja znam neke radnike iz Lađevića koji su 80-ih radili u Libiji na plus 50 i onda su išli u Sibir i Kazahstan na minus 40. I kada su bili spremni, a mislim, sad koliko su bili, ne znam, ali ići sa plus 50, govori da su i samo oči bile bijele, ovdje je ovo sve drugo crno. Osposobljeni smo iskazati i očitovati njegov život u bilo kojoj narodu zemlji, to sam rekao. Jer premda slobodan sviju, sam sebe učini slugom da ih što više stekne. Bijah židovima židom, da židove steknem. Onima pod zakonom, kao da sam pod zakonom. Premda ja nisam pod zakonom. Da one pod zakonom steknem. Onima bez zakona, kao da sam bez zakona. Premda nisam bez Božjeg zakona, nego u Kristovu zakonu da stekne one bez zakona, bijah nejakima nejak da nejake steknem. Svima bijah sve, da pošto poto neke spasi. Znači on se prilagodio na neki način, ali nije nikad griješio i spustao se na neke nivoje koje su ispod učenja Krista bili. A sve činim radi poradi evanđelja da bih i ja bio su zajedničar u njemu. 1. Korinćani 9, 19 do 23.
Znači dalje idemo. Križno oprašivanje daje sigurnost. Dakle, zbog prekomjernog križanja srodnih biljaka uvodi se nova biljka. Znači te vrste se miješaju i dobije se jedna nova poboljšana vrsta, moramo reći. Uvodi se nova biljka ili pelud susjednih biljaka da se očuva sposobnost razmnožavanja. Znači pelud susjednih biljaka, nešto znam, postoji maslina i ako nema neke masline koja se zove oprašivač i ako ne dođe pčela iz tog oprašivača prinese na tu drugu maslinu, neće biti imali maslina. To vjerojatno sestra Marijana i moj otac znaju. Znači mora tu negdje u blizini biti taj oprašivač, da mu reći kao muška i ženska biljka, da bi pčela prenijela sa jedne biljke na drugu i da počne proces oprašivanja sa peludi. Svima je potrebna pouka, izgradnja, što iziskuje zajedničke sastanke i bogoslužje. Znači moramo dolaziti u crkvu, ne možemo preskakati sastanak. Ko palma cvate pravednik i raste kod cedar libanonski, zasađeni u domu Jahvinu, cvatu u dvorima Boga našega. Psalam 92, 13-14, znači ako cijeli život ostane to jednoj maloj tegli, onda se korije ne može biljka pusti korije, uvijek će ostati kržljeva, neće rast. A na drugu stranu, ako bi samo išli od crkve do crkve, onda ti možeš doći u velikom epitaru, posudi. Međutim, kad dođeš u drugu crkvu, onda će oni reći, pa slušaj, nama to ne treba, onda te malo srežu ti korijen, onda te stave oni u svoje neke okvire. Onda druga, još više, znači nema seljenja iz jedne u drugu crkvu. Ako te gospodin stavija tu, vjerovatno ste s razlogom doveo, nije vjerovatno, nego sigurno te s razlogom doveo. Jedini razlog koji ja vjerujem je da jednog dana budete otpušteni, a to je radi poziva u službu, poziva kao misionar, bilo šta drugo, ali mora biti to od pastora, znači da to pastora ne da odeš zato što te pastor krivo pogleda ili te neki brat i sestra krivo pogledali ili su ti nešto rekli i više ne želi dolaziti u crkvu. Meni jedna sestra ovdje govorila, obitelj se ne može birat, a obitelj ne može birat brata, sestru ti se možeš posvaditi sa bratom i sestrom, ali mi kao kršćani, ako je do nas, koliko je do nas da budemo u miru i da se šta prije s njima izmirimo. Koliko je do nas, znači ako taj brat ne želi, to je sad drugi par postola. Stvaranje novih vrsta. Amerikanac Luther Burbank, koji je živio u 19. stoljeću do 1926. ukazao je na sve važniji razvitak križanih biljnih vrsta. On je često koristio cijepljenje, znači ne cijepljenje sa špricom, nego to križanje kao cijepljenje biljaka, križanje. Te je selekcijom uzgojio oko 800 odlika i križanaca. E sad, koliko je ovo dobro, ja ne znam. Šljiva bez koštice, kaktus bez bozlji, orah bez ljuski, lubenica bez onih. To dosta u Americi ima tih stvari. Čak sam vidio kockastu lubenicu, mačka bez dlake, dobro, to je za one koji su alergični na mačke, ali ovo slivo bez koštice, znači ona se ne može razmnožavati. Lubenica bez koštice, ona se ne može, znači to je, a ja bih rekao da je to za Amerikance, sad nije za Amerikance, nego za neke narode, jer je njima to teško, košticu očistiti i za neke druge. Možemo reći da smo poslije smještanja u Kristu postali nova vrsta, novo stvorenje. Postali smo neosjetljivi na svijet radi odsjecanja, ali smo živi za Boga. A ja, Bože sačuva da bi se ičim ponosio osim križem gospodina našega Isusa Krista, po kojem je meni svijet razapet i ja svijetu. Uistinu, niti je što obrezanje, niti ne obrezanje, nego novo stvorenje. Galaćani 6:14-15, ovdje se govori o obrezanju, šta su Židovi i muslimani imali obrezanje na tijelu. I onda su govorili da se kršćani moraju obrezati da bi bili dio novog naroda, što je kroz krivo tumačenje, niti to Krist ikad zahtijevao od nas. Ako želimo da cijepljenje uspije, onda biljke moraju imati zajednička svojstva i obilježja. Znači moraju imati neke slične karakteristike, inače nećete uspjeti to cijepljenje, jednostavno će se ta nova osušiti, a možda i staru poremeti malo. Biljku, gore o biljci.
Primjerice, trešnja se ne može cijepiti na jabuku, biljke moraju biti spojive. I to je jedan od povoda zbog kojeg je bilo važno da otkupitelj postane naš stariji brat. Hebrejima 2.11. Taj posvetitelj i posvećeni svi su od jednoga. Zato se on ne stidi zvati ih braćom. Trajna sjedinjenost između spojenih biljaka nastaće otpuštanjem slobodnih stanica, sokova, razmjena, stanična i ti svi biološki pomovi koje sam zaboravio. Biljne stanice se ne spajaju u novu stanicu, već održavaju svoju osobnost te dijele i sudjeluju u zajedničkom životu. Neka vrsta simbioze, rekli bi u prirodi. I primjer iz biljnog svijeta pokazuje da sjedinjene s Kristom da sjedinjenje s Kristom ne dokida našu osobnost. Znači, mi ćemo uvijek imati našu osobnost koja nekad i nije dobra. Neke navike koje imamo. Ali bitno je to da mi pokušamo tu osobnost prilagoditi i one stvari koje ne valjaju da ih izbacimo šta prije. U stvari, postaćemo i više nego ikad prava i stvarna osoba. Zajednički rast se odvija na jednak način kao što krasta pokriva ozlijeđeno mjesto dok zarasta rana. Kao na primjer danas ja sam udrio od vrata, rasjekao, bio sam na skalama, silazio, radio knauf, udario se i sad tu se stvorila krasta. Ta krasta je krv koja se zgrušala i ta krasta u biti štiti tu ranu, ali štiti i u isto vrijeme zacijeljuje tu ranu. Znači o tome on govori. I kod biljke se ozlijeđeno područje mora zaštititi, čvrsto spojiti i povezati. Znači, u neki biljaka kad se osjeće grana, postoji neki vosak koji se mora zaliti ili se mora nečim premazati. Zašto? Da ne ulaze insekti, jer potkornjaci, insekti, ulaze na to mjesto i onda lagano prodiru drvo i jedu ga iznutra ili prave one svoje, znate, kao puteve i ostale stvari, da s vremenom postaje stablo sve slabije i slabije i kad dođe bura, oluja, kad dođe mraz, led, samo pukne na tom mjestu. Tako će se spriječiti bilo kakvi razlog da se odbaci plenka. Sjedinjenje daljeg rasta iziskuje ostvarenje triju čimbenika. Biljke moraju biti spojive. Proces posvećenja čini da postajemo sve više spojivi s Kristom. Nutarnje usklađivanje s njegovom slikom nije stvar izbora, već temelj zajedničkog rasta. A svi mi koji otkriveni licem dorazujemo slavu Gospodnju, po duhu se Gospodnju preobražavamo istu sliku i slave u slavu. 2. Korinćan 3.18. Sam čitao ovo već. Biljke moraju biti srodne. Novo nastalo sjedinjenje mora se pod svaku cijenu držati, znači moramo biti povezani da ne znam šta je. Isto tako kao udovi novog tijela moramo držati blisku vezu s glavom, a to je Krist. I onda kaže Kološanima 2.19, a ne drži se glave njega od kojega sve tijelo s globovima i svezama zbrinuto i povezano raste Božijim, rastom Božijim. I zadnje, biljke moraju držati trajnu vezu na mjestu spoja i rasta. Kambi je tkivo odgovorno za rast biljke. On svake godine stvara koncentrične krugove godove. Znate ono što smo učili u prirodi, oni svaki god označava jednu godinu. Šta god se više povećava stablo, stvaraju se novi godovi, jel, kako raste ta kora, i tako da kad presjećamo stablo možemo brojiti 20, 30, 50, toliko godina. Rastući dio biljke mora ostati u trajnom zajedništvu s Kristom, koji je jedini izvor života. Vjeran je Bog koji vas pozvao zajedništvo Sina svojega Isusa Krista, Gospodina našega, 1. Korinćan 1.9. Amen. Dalje ne bi. 45 minuta.